Daje meni s tobom prospazije, samo jedno što povraće proć. Svi bi znali da sam tvoja vina, svi bi znali da ću zaklad bit. Kad te vidi, kad te pozdravi, kad me boli odmah ozdravi, bez tebe sa ruža uvela, samo tebe ljubim ja. Da je meni s tobom sanevije, svi bi znali da sam tvoja vina, svi bi znali da ću zaklad bit. Kad te vidi, kad te pozdravi, kad me boli odmah ozdravi, bez tebe sa ruža uvela, samo tebe ljubim ja. Kad te vidi, kad te pozdravi, kad me boli odmah ozdravi, bez tebe sa ruža uvela, samo tebe ljubim ja. Bez tebe sa ruža uvela, samo tebe ljubim ja. Hvala ženskoj klapi na veri. Infekcija virusom hepatitisa predstavlja velik javnozdravstveni problem u čitavom svijetu, pa tako i u našoj domovini Hrvatskoj. Posebice se to odnosi na zarazu hepatitisom C, čije posljedice za zaraženu osobu mogu biti vrlo teške. Procjenjuje se da je u Hrvatskoj hepatitisom C zaraženo između 60.000 i 65, a hepatitisom B od 50.000 do 60. Kao i kod drugih zaraznih bolesti, vrlo je važno podizati svijest građana o putovima njenog širenja kako bi se spriječila pojava novoinficiranih osoba. Isto je tako važno što prije prepoznati simptome bolesti te ih pravovremeno i primjereno liječiti.
Ciljevi ovog međunarodnog skupa su usporedbe epidemiološke situacije, dostupnosti liječenja i društvenog položaja oboljelih u državama članicama ELPA. ELPA, Europska asocijacija udruga pacijenata s bolestima jetre, obuhvaća 20 udruga iz 18 država Europe i mediteranskog bazena jer je član ELPA i Egipatska udruga. Osim predstavnika udruga oboljelih od hepatitisa, s nama su danas i predstavnici državne uprave i lokalne samouprave, zdravstveni radnici, i to poglavito liječnici, infektolozi i gastroenterolozi te predstavnici medija. Svjesni važnosti prevencije i edukacije o ovoj zaraznoj bolesti, prije svega načina njenog prenošenja i otkrivanja, te mogućnostima liječenja, držimo iznimno važnim u borbi protiv hepatitisa raditi na osvještavanju javnosti. Naš trud prepoznali su i financijski podržali u organizaciji skupa Ministarstvo zdravstva i socijalne skrbi, Ured za ljudska prava Vlade Republike Hrvatske, grad Split, Splitsko-dalmatinska županija, farmaceutske tvrtke te mnogi drugi donatori iz Hrvatske i inozemstva. Toliko u ovom uvodu. Na samom početku pozdravit će nas profesor dr. Stjepan Miše u ime Ministarstva zdravstva i socijalne skrbi. Cijenjene kolegice i kolege, drago društvo, dobrodošli na današnji stručni sastanak okruglog stola gdje će se razmatrati problemi bolesnika sa bolešću jetre, posebno virusnog hepatitisa. U ime Ministarstva zdravstva pozdravljam vas, posebno njegovog resornog ministra, docenta doktora nauke Nevena Ljubičića, koji je spriječen u državničkim poslovima pa nije mogao danas biti prisutan među vama. Dolazeći u ovaj prostor, jutros mi je silna ideja da spomenem da s ovim prostorima nekad pred nekoliko desetljeća krojila karta svijeta. Možda se sjećate još pokreta nesvrstanih za vrijeme stare prošle države Jugoslavije. Zatim, pred 15-16 godina ovdje se krojila karta naše danas slobodne Hrvatske domovine, kad su 3 političara krojila našu sudbinu. Zatim, na ovim prostorima u okolini ovih prostora zbivali su se i ratna zbivanja. Tako da je sve to podsjeća na jedno prošlo vrijeme koje nam je omogućilo da smo ovdje gdje smo sada. Evo, u ovim prostorima prelazi vrijeme, dovodi humanizam. Znači, u ovim prostorima obavlja se naučno zbivanje, je postavljen institut MINS koji vodi profesor Radman. Evo i danas ste se vi od danas okupili ovdje da bi razbistrili, slobodno rečeno, probleme sa bolesnicima sa hepatitisom B i C. Mi znamo da virusni hepatitis, kao što smo već uvodnim riječima čuli, predstavlja veliki dijagnostički i terapijski problem. Međutim, on nije toliko nama problem u dijagnostici i liječenju, koliko je problem u materijalnom izdržavanju takvog liječenja. Pa vjerujem da će poruke s ovoga skupa imati neku korist, gdje su predstavnici Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje prisutni, tako da će jedna poruka biti na korist nama, našim bolesnicima koji su na povremenu liječenju. Ja vas pozdravljam i želim uspjeh u radu.